Ujutro je bolje orati. Ujutru kad je rosa po travi. A tebi nisu svi na broju, a? Ajde, neko pali traktore. Stani! Ni makac. A što je sad tebi? Dario je šef ove firme i morate ga slušat. Pa čekaj, kakve su to gluposti? Mi imamo dogovor. Ja imam udio u ovoj firmi i... Nema dogovora, nema udjela, nema ničega. Kako ti misliš nema ničega? Lijepo. Ovo je naša zemlja i mi određujemo pravila. Dario, ajde, urazumi ženu. Ona se malo zabunila sa... Nisam se ja ništa zabunila. Ajmo, pakirajte se, doviđenja. Neću se ja nigdje kupit dok mi ovo ne raščistimo. Kako ti misliš nema ničega? Lijepo, kako sam rekla. Ali vi ne morate na večernju misu, velečasni. Ti ćeš meni govorit kad ću ja na misu. Ko da ja ne znam, jel da? Velečasni, 10 do 7 je.